Uobičajeni radni dan velika većina počinje pecivom, no je li to i nutritivno odgovarajući doručak? Nedostaju neke osnovne strukture koje smo prije imali, upravo zbog ovog brzog načina života. Jedna od njih je znači početak dana sa doručkom. Redovito preskačemo, onda putem kupujemo nekakva peciva koja nisu adekvatna zamjena doručku. Na stranu onih koji na brzinu pojedu pecivo za doručak ide činjenica da veliki broj građana doručak zaobilazi. Doručak nekako rano ustajem, u 3 sata idem na posao. Pa ne, zbog posla sam, ne stignem. Obavezno uz tablete, ne smijem preskočiti. Glavni obrok dana, to je ručak, u brzom ritmu života polako postaje nebitan. Umjesto za kuhanim jelima sve se češće poseže za brzom hranom. Ručak koji je često suha hrana umjesto da je znači sa žlicom. To sa žlicom znači da možemo vrlo brzo pripremiti ta jela kao što su variva, znači naša tradicionalna variva koja smo nekoć jeli. I na kraju krajeva danas smo itekako povećali konzumaciju znači zasićenih masnih kiselina kroz svakodnevnu i to u više obroka konzumaciju mesa i kako to sve pripremamo, pripremamo prženjem, a zaboravili smo na druge načine pripreme poput pirjenja, kuhanja, pečenja i to pečenje na manje mesnoća. Ova poznata hrvatska nutricionistica tvrdi čak i one tradicionalne prehrambene navike po hrvatskim regijama polako nestaju. Tako su nam stolovi sve siromašni izborom povrća, a sve češće konkretne obroke zamjenjujemo stalnim unošenjem takozvane loše hrane. Umjesto pravog obroka jedemo slatkiš, umjesto međuobroka voća uzmemo neki slatkiš. Povrće se izgubilo u prehrani koje ne bi trebalo biti izgubljeno. To često i stranci kada kod nas dolaze kažu da imamo toliko raznovrsne namirnice, ali da vrlo oskudno na tanjuru njih nađu. Oskudno se i sve rijeđe na tanjurima Hrvata tako nađe povrće. Inače sam vozač pa onda gdje sad stigneš? Sendvič, salama, pecivo, burek. Čento meso, svinjetina i tako. Povrće, voće. Voća dosta, a povrće baš ne. Iako su ova dvojica sugovornika izuzeci od pravila, ali prehrana bogata jednostavnim ugljikohidratima, mastima i šećerima, a siromašna voćem i povrćem te kvalitetnim proteinima vodi ravno ka debljini. Neki raspoređivanjem obroka izbjegavaju debljanje. Izbjegavaju naravno večere, ćevape posle 10 na večer i tako dalje. I redovito vježbaš. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, čak 64% muškaraca te 52% žena u Hrvatskoj ima prekomjernu tjelesnu težinu. Situacija je zabrinjavajuća i kada su u pitanju maloljetnici, čak 19% hrvatske djece prekomjerno je teško, a 7% pretilo. Ono što je nezgodno posebno u prehrani mladih osoba, to je što uočavamo veliki postotak gaziranih i zaslađenih pića. Za debljinu te bolesti modernog doba poput dijabetesa i bolesti srca i krvnih žila kriva je loša prehrana te nedovoljno kretanje. Stoga ukoliko volite ponekad pojesti malo više, ostaje rekreacija poput trčanja ili sve popularnija vožnja bicikla. I nutricionisti se slažu, ne morate jesti samo povrće i voće te vježbati svaki dan. Ključ pravilne prehrane i zdravog načina života uvijek je jedan, umjerenost u svemu.